Pojačaj gitaru! A znam da vi ne čujete kad sam roštivan, ali za svaki slučaj. Moram reći da predstavljamo Koprivnicu, Patrik i Skejza koji će se nabiti tu na stage-u. Tako da ono, za Koprivnicu zaplješćite najjače. Ikad! Srce to s desnom rukom. Bardek, molim te, malo mi stišaj dečke. Krole, kaj očekuješ od pesmu? I ako možeš mi dići vokal, super, ne bom se znašla. Bumo vidim kako postoje. Tek sam došao. Pitanje za 2 sata. Sad ide stvar koja je bila naš... Oh, ne bi vjerovali, prvi single od 2 singla koji imamo. Femi. I'm not afraid to die.
osoba. Ne čaka, ti me ko da. Poznaj sebe, uvaću me u moju. Tisuće zima, u oku tvojno stoju. Ne treba, ni to ništa, ni to ne traži ti sta, ne treba, ni to ništa.
više priječi, gadno mi ne znam koji je veći, ali vidio sam da ja si ubija, sad na živu čeka, sreća ćeš doći, reći mi koji je danas dan. Bye.
čuli. Zadnja pjesma je nastala na moru. Drugi predstavnici Koprivnice, evo, svaka čast jučerašnji bendu Lom, koji su i nas najavili, koji su odsvirali fenomenalno, tako da evo, koprivnička scena je jaka i volim pjesak za koprivničku scenu samo. Sljedeća stvar je, prva stvar koju smo izbacili, malo se kompleksali, ima par hiljada pogleda. I Igor voli tu pjesmu jako svirati, tako Igore? Ko je? Pjesma se zove Nis. Thank you.
Bravo Band, da, to svakako. Pošto imamo malo kraću set listu danas, sljedeća stvar bi malo spustili intonaciju. Donuts može? Ok. Sljedeća stvar isto na hrvatskom. Emocionalna stvar. Oh,
pol pjesme ne spužim da se hladilo s tim. Da. Predobro vas će vidjeti u ovakvom broju. E sad, potencijalno zadnja pjesma danas, jer eto, nažalost, nemamo više vremena. Možda ju neki znaju. I do otprilike. Pjesma se zove Gamberstein. Thank you.
reći kako je meni fascinantno da je njemu ovo i dalje premala pozornica. Samo to. Hvala. Smoško je dobili brudnjaka, sad moj definitivno vruće. To je bilo sve od nas, inače... Još jednu! Tak sam si vidim. Igore, kad si spreman, kad se vokalno-instrumentalni ansambl spremi. Mi smo Haze, da Haze, isprika na tehničkim poteškoćama, nije do njih, do mene. Sa kuzu, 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 sa kuzu
posao je okolo za skupe parfeme. Tata je za mene velike probleme, ustaje sumra od njegove mene. Upon it feels so good.
smo Rajzers iz Zadra i došli smo se zabaviti. Idemo dalje. Sljedeća stvar sa našim prošlaga Bullet System, I Am One. Ide jedna koja nema nigdje na albumu, nema nigdje, ovo je nova na engleskom. Nigdje neće biti, nažalost. Jump je bot. Something vanishes the sea, creates vitamin D, with no rest.
Ne, 2 plus 1, ne, mislim. Nećemo mi ništa. Skužio si Japiško, a? Dobar, najs. 9 od 10, 2 od 10. Glazbenike i na bendove koji smo tu bili prekjučer, jučer i danas. Svi mi sviramo i svi mi dišemo glazbu. I mi fakat bomo to radili do beskraja. Ne, liko, ovo je ozbiljno. Mi svi dišemo glazbu i ono, mi živimo prema zakonu glazbe, prema zakonu 3P. Zna neko kaj je 3P? Pivo, pljuge i psovanje. I naravno živimo prema... To nas ne čuje se. Čekaj, prvo zvuči neke smešne reči. Nije smešno, nije treći, pa pička je to. Aha, a mora biti i pivo, pljuga i pička. Mora i tako biti. No, ja bih sam htjelo reći... Da ono, mi živimo prema zakonu muzike i sam bih htjelo ono... Da mi dišemo kroz vas zapravo koji dolaze tu na koncerte, kroz vas mamo jebače koji dolaze nas tu slušati. A zapravo smo ono, kreteni s instrumentima. Hvala vam kad ste nas došli slušati. Prvo si zaplješite za sami sebi. Može jedan pljesak same sebi. I stvarno ono, svi koji tu dolazimo sviramo to jer jako to volimo. I mi dišemo kroz vas. I zato se sljedeća pjesma zove Tebe udišem.
nema smisla hrvatskog, ali evo. Pa evo, danas više nismo zapravo rekli Sphinx. Zovemo se Genghis Khan. I htjel bi neke probati s vama, a kje vama dobne, moramo neke probati. Da, moramo neke probati! Nerečki, malo tiše, malo tiše, malo tiše. Da me ljudi čuju, ne? Znači, htjel bi probati neke s vama. Sad kad se zovemo Genghis Khan, evo. Ja velim Džingi, vi velite Skank, more! More! Za more! Džingi! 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 A more, čekaj, čekaj, morate baš onak Skank! Baš ono, Skank! Svirale Skank! Ono, Skank! Sad, aj jedna, tri, dobra. Ste spremni? Džingi! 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 Opa, to vam pitam, aj, moramo nastaviti. Ušao sam se u tebe, u tebe. Thank you.
Yeah.